Hrvatske tvrtke premalo izvoze na bogato skandinavsko tržište, no zagrebački dalekovod već je godinama prisutan na Islandu, u Finskoj, Norveškoj, Švedskoj. Obnavlja infrastrukturu za vodeće energetske kompanije i to često u izazovnim polarnim uvjetima. U Skandinaviju izvozimo električne strojeve, mobilne kućice, pametne klupe, prehrambene proizvode, no rijetko koja tvrtka kao dalekovod ostvaruje ondje čak polovicu prihoda. Industrializacija, digitalizacija i zelena tranzicija postavljaju nove zahtjeve pred operatore prijenosnih sustava za izgradnjom, razvojem kapaciteta i kvalitete prijenosne mreže. A to su sve aktivnosti u kojima dalekovod može aktivno odgovoriti na zahtjeve investitora svojim poslovanjem. Nakon što su dalekovodima povezali 5 km dug norveški fjord, zagrebačka je tvrtka u kratkom roku završila zahtjevan posao u Švedskoj. I mi smo imali zahtjevan zadatak riješiti daleko od unutar 52 dana isključenja. Znači, srušiti sve postojeće stupove, izgraditi nove stupove i povući žicu. To je nosilo veliki rizik. U slučaju bilo kakve pogreške, cijeli Malme, pa čak i dio regije, ostao bi bez struje. Tvrtka očekuje potpisivanje novog ugovora o izgradnji dalekovoda u Norveškoj, vrijedan 50 milijuna eura, i to u polarnoj zoni. Vidimo da investitori u Skandinaviji najavljuju iznimno aktivnog investicijskog zamaha od strane tih investitora. U Norveškoj u zoni 10 milijardi eura ukupnih investicija u visokonaponsku prijenosnu mrežu, u Švedskoj u zoni 300 do 500 km godišnje izgradnje visokonaponske prijenosne mreže, onda iz tih pozicija razumijemo da nas očekuje iznimno visoka aktivnost investitora u narednom periodu. Za 1200 radnika dalekovoda posla ima dovoljno. Trenutno rade na nekoliko projekata u Hrvatskoj i Sloveniji, no poslovi i život u Skandinaviji ipak su im najizazovniji. Tvrtka od lani posluje pod okriljem Končara, a novo ugovoreni poslovi jamče im solidan rast prihoda u godinama koje slijede.